Ja sam Ivo Lovrenović. Pročitat ću vam ulomak iz knjige Harry Potter i plameni pehar, J.K. Rowling, koju je s engleskog na hrvatski prevela Dubravka Petrović. Božićni bal. Iako su učenici 4. godine za praznike dobili gomilu domaćih zadaća, Harry nije bio raspoložen da se prihvati posla čim je polugodište završilo. Radije je tjedan dana prije Božića proveo zabavljajući se što je više mogao, kao i svi ostali. U Gryffindorskoj kuli vladala je jednaka gužva kao tijekom polugodišta, a i sama kula kao da se smanjila, možda zato što su njezini stanovnici sad bili znatno živahniji nego inače. Fred i George poželi su velik uspjeh svojim krem kanarinkama, pa su prva 2 dana na sve strane odvijale pernate preobrazbe. Svi su Gryffindori vrlo brzo naučili da se ne smiju vjerovati ponuđenoj hrani, jer se nikad nije znalo gdje se kriju krem kanarinke. Kad je George povjerio Harryu da on i Fred već razvijaju novi čarorez, Harry je potiho odlučio da ubuduće od njih dvojice neće uzeti ni komadić čipsa. Još se živo sjećao Dudlija i karamele jezikodudice.